A mi se sada okrećemo našoj drugoj temi, okrećemo se odluci Ustavnog suda koji je djelomično prihvatio ustavnu tužbu Tomislava Karamarka. No po detalje odlazimo kod njegove odvjetnice Vesne Alaburić. Dobar vam dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan. Za početak da nam pojasnite, ova tužba djelomično je usvojena. Točno koji dijelovi te tužbe su usvojeni, koji nisu? Ustavnom tužbom su bile osporene tri odluke. Prva odluka povjerenstva, zatim prvostupanjska presuda i drugostupanjska presuda. Mogući scenariji su bili da Ustavni sud ukine sve tri odluke, a bilo je moguće i da ukine samo sudske presude, ako ocijeni da sudovi nisu u potpunosti izvršili svoju zadaću sudske kontrole zakonitosti upravnog akta, tako da se ponavlja upravni spor i sudovima ponovno omogući da meritorno i cjelovito odluče o svim tužbenim i žalbenim navodima. U tom scenariju opstaje odluka povjerenstva do daljnjega, a ja iskreno vjerujem da će se u ponovljenom upravnom sporu uspjeti dokazati da je ta odluka povjerenstva nepravilna i nezakonita. U svakom slučaju, vaš krajnji cilj, odnosno krajnji cilj vašeg klijenta, vaše stranke Tomislava Karamarka je da se poništi upravo ta odluka povjerenstva. Tako je. Da se dokaže da je ta odluka povjerenstva nezakonita i nepravilna zbog niza razloga, mi smo na otprilike 15 stranica ustavne tužbe bavili se upravo odlukom povjerenstva i smatram da je ona po mnogim kriterijima zapravo potpuno nepravilna i iskreno vjerujem da neće opstati. Recite mi, u prethodnoj reakciji izjavili ste kako smatrate ovu odluku Ustavnog suda na neki način kompromisnom odlukom. Zbog čega kompromisnom? Kompromisnom zato što nije postojala nikakva zapreka da Ustavni sud učini korak dalje i odlučuje i o samoj odluci povjerenstva. Ne znam da li su aktualni prijepori na našoj javnoj sceni o ovlastima povjerenstva, novome zakonu, ministrima, premijeru koji su trenutno sa svojim postupcima pred povjerenstvom, jesu li na neki način pridonijeli da Ustavni sud malo uzmakne i učini samo ono što je ovoga trenutka ocijenio neophodnim, a to je ukidanje samo odluka sudova, a ne i meritorno odlučivanje o samoj odluci povjerenstva. Evo, utoliko smatram da je ta odluka kompromisna zato što je Ustavni sud mogao učiniti i ovaj korak dalje. Pretpostavljam da ste se čuli sa Tomislavom Karamarkom. Koja je njegova reakcija? Što vam je rekao nakon što je se objavila ova odluka Ustavnog suda? Naravno, i kolega Fačić i gospodin Karamarko su vrlo zadovoljni time što smo uspjeli sa ustavnom tužbom i daćemo sve od sebe da u upravnom sporu dokažemo, evo ponavljam još jednom, da je ta odluka povjerenstva nezakonita i nepravilna po brojnim kriterijima. Mi čekamo to obrazloženje koje bi Ustavni sud trebao dati u petak točno. Međutim, možete li vi već sada na neki način pojasniti malo detaljnije kada ste osporavali same odluke upravnih sudova, što je vama tu bilo najspornije? Pa ovako, najspornije je što upravni sud, prvo ću reći prvostupanjski, prvostupanjski upravni sud nije evaluirao sve tužbene navode, nego je svoju presudu koncipirao manje više na način da prepriča stavove iz odluke povjerenstva, a da zatim kaže sumarno da tužba nije osnovana. Dakle, nije obrazloženo zašto svaki od pojedinih tužbenih navoda nisu bili prihvaćeni, a vi bez kvalitetnog obrazloženja sudskih odluka ne možete ostvariti pravo na učinkovitu pravnu zaštitu. Jer ako ne znate zašto sud nije usvojio neki vaš tužbeni navod, dakle ako presuda ne sadrži dostatno obrazloženje, vi u daljnjim postupcima pravne zaštite ne možete učinkovito niti koristiti svoje pravo na žalbu ili na nekakav daljnji pravni lijek. Zato je temeljno pravilo da sud mora nabrojiti sve tužbene navode, evaluirati svaki od tih tužbenih navoda sa činjeničnog i pravnog aspekta i onda iznijeti svoje obrazloženje zašto neki od tih navoda prihvaća ili ne.
Potpuno istovjetna zamjerka može se uputiti i presudi Visokog upravnog suda, koji vam je doslovce u dvije rečenice rekao da žalbeni navodi nisu osnovani, a zatim u nekoliko rečenica da je prvostupanjski sud točno i potpuno utvrdio činjenično stanje, pravilno primijenio pravo i nije učinio nikakve greške u postupku. Evo, to su sve bili razlozi zbog kojih smo i mi podnijeli ustavnu tužbu, prvenstveno zbog kršenja niza ljudskih prava koji su vezani uz učinkovitu pravnu zaštitu, pravo na učinkoviti pravni lijek, vladavinu prava, pravično suđenje, obvezu da upravni akti budu temeljeni na zakonu. Dakle, cijeli ovaj jedan spektar ljudskih prava vezanih uz, jednostavno rečeno, vladavinu prava i pravično suđenje. Evo, i u tom dijelu smo u potpunosti uspjeli. Mene, naravno, vrlo zanima da li će Ustavni sud u svome obrazloženju dotaknuti i neka druga pitanja. Zanima me i da li će neki od ustavnih sudaca imati neko izdvojeno mišljenje, jer mislim da bi bilo dobro da znamo već u ovoj fazi što Ustavni sud misli o pojedinim kontroverznim pitanjima na našoj javnoj sceni, jer to može, vjerujem, pomoći i u aktualnim prvostupanjskim postupcima, a možda i u kreiranju novog zakona koji se priprema. Prema neslužbenim informacijama s kojima raspolažemo, bit će svakako tih izdvojenih mišljenja. Međutim, vratimo se na samo ishodište, na 2016. godinu. Krajnji cilj, dakle, Tomislava Karamarka i vas kao njegove obrane je odluka povjerenstva. Pa ako nam možete sad pojasniti prema vašem viđenju zbog čega je ta odluka koja je donesena nepravična i nezakonita? Rekla sam već, obrazložili smo na 15 stranica i zaista će mi biti vrlo teško sada to sumirati, ali pokušat ću to učiniti. Tomislavu Karamarku se ponajprije stavlja na teret što je svojom javnom izjavom navodno bio u potencijalnom sukobu interesa. Mi smatramo da iznošenjem vlastitog mišljenja o nekoj temi koja je javno relevantna i kojom se bavi vlada, odnosno državno tijelo, čiji je član dužnosnik o kojem se raspravlja, dakle da je to njegovo ne samo elementarno ljudsko pravo, nego i obaveza kao čovjeka, kao građanina ove zemlje i kao državnog dužnosnika. Ispada da je Tomislav Karamarko šutio, odnosno da nije iznio svoje mišljenje o tome kako bi trebalo razriješiti arbitražne postupke, povjerenstvo se njime uopće ne bi bavilo. Drugim riječima, možda neki drugi član vlade je bio u sličnoj situaciji, ali nije reiznio svoje mišljenje i nije bio tema povjerenstva. To načelno smatramo spornim. Druga jako, jako sporna stvar je i ono što samo povjerenstvo navodi u svojoj odluci, da povjerenstvo u trenutku donošenja odluke zapravo ne zna što je to javni interes, odnosno interes Republike Hrvatske, vezano za dvije arbitraže koje su se toga trenutka vodile između MOL-a i Republike Hrvatske. U međuvremenu je jedna od tih arbitraža završila u korist MOL-a. Ispostavilo se da je Republika Hrvatska platila izuzetno velike troškove iz zastupanja vlastitoga, ali i zastupanja protivne strane. I prema dostupnim informacijama vrlo je izvjesno da će Republika Hrvatska izgubiti spor u Washingtonskoj arbitraži, a posljedice gubitka toga spora, ne samo što se sudskih troškova, odnosno arbitražnih troškova tiče, nego i samoga merituma, odnosno obveze naknađivanja štete, su pogubne za Republiku Hrvatsku. Tako da vam je, po mome mišljenju, bilo kakav razgovor o mirnom rješenju svakoga spora nešto što je u pravilu u interesu stranaka toga spora. I sam razgovor o mirnom rješenju spora ne znači kukavičluk, nastojanje da se ne obrane interesi vlastiti ili vlastite stranke, nego je pokušaj iznalaženja rješenja koji je toga trenutka, čini se, najpovoljniji za obje strane. Prema tome, povjerenstvo je odlučilo da postoji potencijalni ili sukob interesa između privatnog i javnog, pri čemu uopće nije znalo što bi bio javni interes Republike Hrvatske, a ja smatram da je zapravo neodgovorno i neozbiljno smatrati da je javni interes Republike Hrvatske ustrajati u sudskim ili arbitražnim ili bilo kakvim drugim sporovima u kojima je vrlo izvjesno da Republika Hrvatska neće uspjeti, a da će financijske posljedice biti strahovito loše.
Ono što javno zapravo najviše zanima u vezi sa tom odlukom povjerenstva i što je zapravo predmet najvećih sporova ovoga trenutka u našoj javnoj komunikaciji je tema da li načela djelovanja mogu biti samostalna osnova za odlučivanje povjerenstva o tome da li je neki državni dužnosnik postupio onako kako je trebalo ili je zapravo povrijedio neka pravila o kojima bi povjerenstvo bilo ovlašteno odlučivati i tu donositi deklaratorne odluke da su povrijeđena određena pravila postupanja, pa onda ta deklaracija ima i svojevrsni učinak neke javne sankcije. Naše je mišljenje da načela djelovanja ne mogu biti osnova za samostalno donošenje odluka i odlučivanje povjerenstva. A mogu vam tu kao ilustraciju navesti nešto što mi se čini da je najjednostavnije razumljivo. U stavku 4 toga članka 5 zakona koji govori o načelima djelovanja, govori se o tome da javnost ima pravo biti obaviještena o svim pitanjima vezanima za temu sukoba interesa javnog dužnosnika, što kao načelo djelovanja nijednog trenutka nije sporno i nikad ga niko nije dovodio u pitanje. Međutim, to načelo ne može biti osnova za odlučivanje da li je neki državni dužnosnik u komunikaciji sa konkretnim novinarom dao sve informacije koje je trebao, odnosno da li je sa tim novinarom komunicirao onako kako je trebalo. A povjerenstvo je upravo tako odlučilo u stavku 3 svoje odluke. Reklo je da je Tomislav Karamarko povrijedio i ovo spomenuto načelo djelovanja iz stavka 4 o pravu javnosti da zna, time što na pitanje jednog novinara nije dao potpuni odgovor o svojim odnosima sa Josipom Petrovićem. Pri tome, dodatno još, povjerenstvo nije reklo o kojem se novinaru radi, što je on pitao, što je odgovoreno, što je trebalo biti odgovoreno i na temelju čega povjerenstvo zaključuje da je Karamarko kao državni dužnosnik trebao drugačije komunicirati sa jednim novinarom. Ovo mislim da je onako vrlo jedan plastični primjer i dobra ilustracija kako je povjerenstvo zapravo u ovoj spornoj odluci o Tomislavu Karamarku daleko prešlo granice svojih ovlasti i odlučivalo o nečemu o čemu nije ovlašteno odlučivati. U svakom slučaju, prema svemu ovome što ste nam spomenuli... I vjerujem da ćemo to uspjeti. Recite, zaključite. Htjela sam samo reći da se zaista iskreno nadam da ćemo u upravnom sporu sve u ove okolnosti uspjeti dobro razjasniti i da ćemo omogućiti upravnom sudu da zakonito i pravilno odluči o ovoj odluci i da poništi odluku povjerenstva. Ako do poništenja te odluke dođe, poništenja odluke povjerenstva, očekujete li da bi onda trebalo na neki način revidirati i ozbiljnije se pozabaviti novim zakonom o sprječavanju sukoba interesa upravo u tom smjeru, smanjivanja njihovih ovlasti? Mislim da se radi o dvije različite teme. Ja mislim da uopće ne treba razgovarati o smanjivanju ovlasti povjerenstva, nego ja zaista osobno smatram da povjerenstvo uopće ni ovog trenutka po postojećem zakonu nema ovlasti samostalno odlučivati o tome da li su načela djelovanja povrijeđena ili ne. Evo još jedna ilustracija, najnovija odluka koja se tiče saborskog zastupnika Vlahe Orepića, da je povrijedio načela djelovanja utvrđena ovim zakonom o sprječavanju sukoba interesa time što je neke ljude imenovao na neke funkcije bez prijedloga vlade, a po zakonu je trebao to učiniti sa prijedlogom vlade. Dakle, tema koja nema veze ni u jednom jedinom segmentu sa sukobom interesa. Ni na koji način nije povezana sa pitanjima o kojima je povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa ovlašteno odlučivati. Ono se našlo pozvanim da ocjenjuje da li je jedan konkretan postup jednog državnog dužnosnika bio u skladu sa tamo nekim zakonom ili ne.
Moje mišljenje je da povjerenstvo takve ovlasti nema i da je dobro da se u sredstvima pravne zaštite razjasni da povjerenstvo takve ovlasti nema, a u temi nekog novog zakona mi možemo razgovarati da li želimo povjerenstvo sa većim ili manjim ovlastima i ja ono u principu o toj nekoj javnoj raspravi uopće ne smatram potrebnim sudjelovati, ali ako se neki zakon donese, onda ću dati sve od sebe, kao i u ovom slučaju, da se taj zakon primjenjuje onako kako je to po mojem mišljenju također zakonito i pravilno. I evo, moja zadaća je da i sudove uvjerim da je povjerenstvo u ovom slučaju Tomislava Karamarka daleko prekoračilo granice svojih ovlasti i da bez obzira da li netko voli od Tomislava Karamarka više ili manje od Dalije Orešković, da je to ovoga trenutka potpuno nebitno. Bitno je samo da li je povjerenstvo postupalo zakonito i pravilno ili je svojom odlukom povrijedio ljudska prava Tomislava Karamarka, koji, bez obzira, ponavljam još jednom, voljeli ga ili ne, ima ljudska prava jednako kao i svako drugi u ovoj zemlji. I gospođo Alaburić, samo još jedno pitanje. Za kraj, Upravni sud i prije rušio pojedine odluke povjerenstva. Međutim, s obzirom na to kako ste vi sada sklopili svoju žalbu, tužbu, da budemo precizni, hoće li eventualno rušenje ove odluke povjerenstva biti svojevrstan presedan i očekujete li onda domino efekt u slučaju brojnih drugih također istaknutih političara? Pa ne vjerujem da će biti presedan, zato što mi već imamo jednu odluku Upravnog suda u predmetu Milana Bandića, u kojem je sudac utvrdio i po mojem mišljenju jako, jako dobro obrazložio svoje stajalište da povjerenstvo nema pravo načela djelovanja tretirati kao neku samostalnu obavezu o kojoj bi povjerenstvo donosilo ovakve ili onakve odluke, tim više što ni deklaratorne odluke nisu na spisku deklaratorne odluke u smislu deklaracije da je povrijeđena neka zakonska odredba, nisu na spisku onoga što je povjerenstvo ovlašteno donositi kao svoje vlastite odluke. Dakle, ne samo u temi djelovanja, nego i u vrsti odluka, mislim da je povjerenstvo prešlo svoje granice i to je, dakle, i utvrđeno već jednom prvostupanjskom presudom. Što će dalje biti sa tom presudom, vidjet ćemo. Dakle, Karamarkov predmet je sada samo jedan od predmeta u ovom kontekstu predmeta u kojima će se odlučivati između ostalog i o temi načela djelovanja kao nekoj samostalnoj obvezi državnog dužnosnika o kojima bi povjerenstvo bilo ovlašteno donositi odluke. Ja želim naglasiti da povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa u našoj zemlji nije zamišljeno niti je kreirano zakonom kao etičko povjerenstvo koje bi odlučivalo o tome što je načelno, časno, pošteno, poželjno u komunikaciji državnih dužnosnika sa javnošću ili sa tijelima javne vlasti. Naše povjerenstvo ima precizne zakonom definirane zadaće, ima svoje ovlasti, svaki postupak koji pokreće mora biti povezan sa temom sukoba interesa, a odluke koje donosi vrlo su jasno zakonom propisane. Sve mimo toga, po mojem mišljenju, nije u skladu sa zakonom. Dakle, možemo zaključiti, Ustavni sud nije se bavio načelima, ali pravi test pred pravosuđem ta načela tek čeka. Ja bih rekla da je tako. I sadržaja odluke koju ovoga trenutka znamo, rekla bih da je to stav Ustavnog suda. Ali vidjet ćemo u petak. Gospođo Alaburić, puno vam hvala na ovom uključenju u naš program. Hvala vama na interesu.